Evo, našem Isusu je uvijek na pameti vječni život, vječna blaženst. On je Bog, je čovjek i kao čovjek je ljudima pomagao, činio čudesa i umnožio ovaj kruh pa nahranio tolike. Ali on uvijek ide dalje. Kao, znaš, kad nekoga voliš, nikad ti nije, uvijek ti nešto nedostaješ u njemu, još bi želio više. Da ga više ljubiš i da on tebe više voli. A Isus koji je Bog, on nas ljubi tako da nam ne samo za ovaj svijet nešto učini, nego da nam dade vječnu radost nebo. Da dođemo u nebo. Koliko će Hrvata biti u nebu, to je najvažnije pitanje i u svim događajima, pa i u ovim sada. Evo, pa ovih dana razmišljamo s Isusom, s njegovim svetim evanđeljem, o tom divnom sakramentu koje nam je ostavio za vječni život i za ovaj život, jer čovjeka se ispovedi već i na ovom svijetu mirniji i lakše diše, ali da mu konačno Bog sve oprosti i da može doći u nebo, da se pročisti nešto u sakramentu ispovjedi, nešto možda kasnije u čistilištu, pa da dođe čist u nebesku vječnu slavu. Pa evo, ovih dana smo u tri ove serije razmišljali malo o ispovjedi, u onoj prvoj malo kako ne može svatko doći na ispovjed dok ne sredi neke stvari u sebi, oko sebe. Prošli put o tome kako se treba ispovjedati neke konkretne stvari, što treba činiti, kako ne valja nešto činiti i tako. A danas smo evo konačno došli do ispita savjesti. Savjesti. Što je to savjest? Čovjek je stvorenje Božje. Bog je udahnuo tebi dušu u času kad si se začeo u majčinoj utrobi. I Bog je u tebi. Ti ga možeš nekad i zaboraviti, a možda biti protiv njega. Ali u dnu duše ti si Božje dijete. Svaki čovjek teži Bogu na svoj način. I ako ćemo pravo govoriti, nema pravih nevjernika. Čovjek u dnu duše osjeća nešto. U dnu duše čovjek ima taj neki unutra glas, neki zov, neki ga zovu čak glas Božji, koji govori onu istinu. Ako si sagriješio, on ti kaže sagriješio si, pogriješio si, ti se možeš izvani, ko zna koliko farbati ali, i prikazivati dobar, ali tebe muči unutra, ja sam sagriješio, ko će meni to očistiti? Ne može to riješiti ni prijatelj, ni ovaj, ni onaj, ni psihijatar, ni samo Bog. Bog dotiče dubinu moga bića, Bog dotiče moju savjest. Ili ako sam ja pravedan, i ako sam ja učinio što je dobro, a ljudi me krive, evo kao što smo danas čuli ovoga dragoga đakona Stjepana, pa on je miran. On će sve pretrpjeti. Oni mogu lagati koliko god hoćeš. Mogu me zatvoriti, mogu me da ubiti, kamenovati, ali meni je savjest mirna. Kako reče naš dragi blaženik na sudu, moja je savjest mirna. Sad mi razmišljamo u svojoj savjesti, u dubini svoje duše, pred Bogom svoje grijehe. Ne, što često puta, i kad idemo na ispovjed, ma vidiš šta drugi od mene misli. Pusti šta drugi misli. Što Bog misli, što tvoj Bog tebi govori u tvom srcu. Drugim riječima, što tebi savjest kaže. Kad razmišljamo o grijesima, onda je najbolje uzeti neki zakon pred sobom. A čiji zakon? Božji, ja? Pa znamo da je Bog dao Mojsiju na Sinaju 10 zapovijedi. Ti 10 zapovijedi jesu, kako bi rekli, obojani starozavjetno. Ali oni su zapravo prirodni govor svake ljudske savjesti. To je zapravo nešto općenito, nešto što se tiče svakog čovjeka i svi bi
svi bi zakoni, pravila i propisi trebali bazirati se na 10 Božjih zapovjedi. Dobro, u Novom Zavjetu Isus je te zapovjedi prihvatio, jasno, on je Božji sin. I tamo je bio i ovdje, on je u svakom Božjem zakonu. Došao je na ovaj svijet da ispuni taj zakon Božji i da ga usavrši. I slušali smo Isusa, osobito na onoj gori, propovjedi na gori, gdje on pojedinu zapovjed tumači, usavršava. Pa zato možemo razmišljati 10 zapovjedi Božje, onako kroz Isusove njegove neke misli i neke njegove razmišljanja i to. I onda i što kaže crkva, jer u Božjim zapovjedima koji mi nabrajamo, mi tu ima ubacimo i crkvene zapovjedi, osobito tamo kad dođe na treća Božja zapovjed, spomeni se da svetkuješ dan Gospodnji. Dakle, ono što je općenito, Božje zapovjedi, ono što je u Evanđelju i ono što nas crkva uči, to mi sad imamo pred sobom. I najbolje se držati i toga reda, kao što sam i nekad rekao, uvijek je dobro kad se ispovjedamo inače, najprije promisliti na Boga i Božje stvari, one koje se tiču direktno Boga i Božje stvari. Vjera moja, nisam praznovjeran, moja molitva, moje poštivanje imena Božjega, svetinje, blagdani, postovi, zavjeti i to. A onda preći ove druge, na druge odnose prema ovome i onome, od kuće pa dalje. Dakle, počnimo redom. Kaže, prva Božja zapovjed, ja sam Gospodin Bog tvoj. Čovječe, ja sam Gospodin Bog tvoj i ne imaj drugih bogova izvan mene. Zapravo, to je ono što nas Isus uči cijelom evanđelju, da je Bog naš Otac, kao što je i njegov, i da ga nazivamo Ocem, i da ga ljubimo, da se u njega uzdamo. Isus nam je istinu o Bogu produbio, kada se uči o trojstvu, da Bog nije samac, nego da je Bog u trojici, da ima tri osobe, Otac, njegov, on, Sin Boži i Duh Sveti. I zato, a učio nas je i to da je prva zapovjed, ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem, svom dušom, svom snagom, a onda kasnije bližnjega kao samog sebe. Ali ovo je prva zapovjed. I uvijek je najvažnije da kako kad ide na ispovjed, da sebe ispitam u toj prvoj zapovjedi. Jesam li ja, obično se spominju one tri odnosa. Vjera, ufanje i ljubav. Kakva je moja vjera prema Bogu? Da li ja vjerujem u Boga ili je moja vjera ispravna? Da nisam nigdje skrenio nekakve hereze, u neka prazna vjera, ono. Drugo, je li se ja pouzdajem u Boga kad mi je teško osobito, jer možda onda znam malo poći sa strane, pa onda očajavati, pa onda posumnjati u Boga i njegovu dobrotu. Inače, je li ljubim svoga Boga i u svemu, u dijelu, osobito u molitvi. Ali sad konkretno, prvoj zapovjedi Božoj sam sagrešio, ako sam slabo vjerovao, ufao se i ljubio Boga Oca i Sina i Duha Sveta. Slaba vjera. Sigurno, mnogi ljudi kažu, pa, ko će baš on imati jaku vjeru, jel? Kao draga Gospa, kao sveci. Jel? Ali možda je negdje moja vjera baš bila slaba mojom krivnjom. A to je, ako sam sumnjao u Božje istine, vjerske istine, ako sam bio nemaran u vjerskom odgoju, u vjeronauku, inače nisam pratio i čitao svete knjige, sveto pismo, živote svetih, duhovne štiva, ako nisam se posvetio, nisam mario, mogao sam možda i poći neke seminare, neke obnove, ali nije me bila briga. Nego sam živio onako više tradicionalno, kako su moji stari ostavili, pa jesam živio kao kršćan, ali nisam išao u neku dubinu. Nisam svjedočio vjeru, ili sam je zatajio čak. To je onda već malo teže. Nisam svjedočio za Isusa, što Isus uvijek traži, da budemo njegovi svjedoci. I zatajio sam svoju vjeru, negdje sam se zasramio, užeo, okrenuo
neću da mi znaju da sam ja, jeli, da idem u crkvu i da se molim ili nešto tako. Sad, ono što je obratno od vjere, to je prazno vjerje. U prvom dijelu razmišljamo kako mi je slaba vjera, a u ovom drugom dijelu, a išao sam vjerovati nešto što nisam smio vjerovati. A to je ta magija, to je to prazno vjerje, to su te čarolije. Pa evo, ja pročitati ovdje, toga obično u nekim ispitima savjest ima veliko, ja ću samo neke spomenuti. Čitao sam horoskop i sanjaricu. Pa zašto je horoskop, zašto bi to bio grijeh? Zašto? Zato jer horoskop ti kaže, a vidiš što tebe čeka, to je tvoja sudbina, jer tada kad si se ti rodio, onda je položaj tih planeta bilo tako i tako i to ti je tvoja sudbina. A ti kažeš, ne, ja sam kršćanin, ja to odbacujem, to je od zloga duha, to me samo zamantaje, rekli smo. Ja, moja sudbina ovisi o Božoj voli i o mojoj volji, o Božoj milosti i o mom pristanku. A to što pričaju zvijezde i zvijezdice i čarovi i čarolice, to odbacujem. Zazivao sam duhove. Nažalost, ne nekako, čini mi se iz iskustva da je ovo nešto jedno od najgorih stvari. Iako je to nekakva igra bila, možda i u djetinjstvu, da smo se okupili, tražili nekog duha da nam odgovori pomoću nekih slova kojima ide čaša ili nekakvi visak i to. I to ima često puta jako teške, grube posljedice. Znate, jedan djevojka reče, kaže, ja sam, nakon dugo, nije dugo ni priznala, to ima neke probleme, zgodna, draga djevojka, ali nema blagoslova, ajmo reći, ljubavi, tako. Kaže, je, kad smo bili djeca, mala sam bila, mi smo negdje išli u neki podrom, pa smo tamo zazivali duhov. I molim vas lijepo, malo se čudno to bilo, ali je, da kaže, koga ste zvali? Zvali smo Hitlera, Staljina, ne znam, i Tita. I tako smo, neko se nešto zdrnalo i mi smo se poplašili, pobjegli. Pa mislio sam, pa to je dječja igra, pa dobro. Ali kad mi je rekla da od toga dana i do danas ona ne može spavati, a da ne upali svjetlo noć. Ne može. Mora svaki put prije nego da leće dobro pogledati ispod kreveta i upali svjetlo i ona ko zaspe. Đavo se služi grijehom i strahom. To je njegov oružje. Strah. Ako te neće prisiliti na grijeh, da se plašiš. A to je pak ove, već na ovom svijetu. Dakle, izaziva duhove, onda gatao sam na kavu ili na visak ili su me neki to meni činili. Onda bio sam kod gatara, bio energetičara, kod hođa. Hođa svaka mu čast, ali sramota je da neka kršćanin, kršćanka koji vjeruje u Krista, Sina Božjega, ide onome tamo koji kaže da Isus nije Bog. Hvala, Bog jedan, ali nema on sina. A mi vjerujemo da je Isus sin Boži. Dakle, kao da plusku dajemo Isusu kad idemo nekim drugim, da nam nešto pomogu. Bavio se astrologijom, reikijem, tarotom, sve su to jadne i nevolje stvari. Čitao knjige, gledao filmove od magije, toga ima dosta, slušao demonsku glazbu i ona nas nekako razgoliči. Drugo, ako si počeo nekoga puta, ali ako to čitave noći buba u tebi, onda se dogodi što kaže jedan momak meni, nakon što se dugo nije oprao. Isto kao da sam mi oprali dušu, isto kao da sam, potpuno sam ko neki ogoljeni kamen, ogoljeni od. Dakle, to i onda bavio se sumljivim drugim praznovjernim praksama, kao što je joge, meditacije, to da se ne tumačimo. Dakle, ima puno toga, ima neke stvari koje možda još nisu ni u crkvi još razjašnjene, recimo. Ali ako nisi siguran da to čini dobro, onda bolje bez toga biti. Pođi svojim redovitim putem, traži liječnika, traži savjet psihologa i psihijatra, iznad svega svećenika za svoju dušu. A ove sve druge praznovjene stvari, ubacim.
Druga je Božja zapovjed da iz usta imena Gospodina Boga svoga uzalud. Znamo kako je bilo u Starom Zavjetu, to je bilo jako strogo da je neko i spominja ime Božje, kao mora psovao. Ali evo, mi nas Isus učio da kažemo sveti se ime Tvoje. Možda i ne mislimo na to. Božje ime sveto, ali mi kažemo tri put svet, svet, svet. Znači, Bog je potpuno drugačiji od nas u svojoj svetosti. Naša je svetost jedna, njegova je beskrajna neka svetost, dobrota. Ne znam kako bi to mogli izraziti, nego sa te tri riječi, svet. I zato treba svetiti ili blagoslivljati ime Božje, hvaliti, slaviti Boga. To je naša molitva prvotna. Prvotna molitva nije sklopi ruke Bože daj, nego Bože slava ti i hvala. Svet, svet, svet. Slava Bogu na visini. Hvalimo te, blagoslivamo te, klanjamo ti se, zahvaljamo ti radi velike slave Tvoje, Gospodine Bože. I sad jesam se ja molio redovito, jer moja duša ne može bez molitve, kao ni tijelo bez disanja. Ja. Kako ću moliti, što ću moliti, to više manje odlučuje svatko za sebe, ali bez molitve, bez hvaljenja i slavljenja Boga, bez pokajanja u srcu, bez i prošnje molitve, duša ne može živjeti. Jer se molim osobno, ili se vi koji imate obitelj, molite i zajedničko, osobito sa djecom. To je velika, veliki blagoslov Božji. Pa minut, dva, tri, pet minuta. Ali s djecom zajedno se moliti, možda na večer bi određenu uru. Drugo, ono što svatko moli za sebe kad ide u krevet i tako, ali zajednička molitva je veliki blagoslov za obitelj. Uzaludno sam spominjao ime Božje i svetih, bez potrebe. Nažalost, mi često pitaj Boga, ono, kao neka poštapalica je Bog, jel? Pa i možda i drugi svetinje. A onda, prekršio sam zavjet. Ako je to i zavjet, stvarno zavjet, neki veliki zavjet, onda ga moram izvršiti. Zavjetovao sam se, ne znam, za zdravlje svoga djeteta, da ću poći majci Bože u sin pješke i tako. Jesi to izvršio? Ili neko, ima ovako naši, pa hoće da naprave neku kapelicu crkvi ili neki kipić ispred kuće ili nešto. Obećao je to, stvarno je zavjeto, mora to izvršiti. Ali imam mnogo stvari koje nisu zavjet, nego su više kao obećanje da ću taj dan postiti, da ću on izmoliti onaj devetnicu, da ću ovo ono, pa nisam. Ha, i to je neki grijeh, ali nije zavjet. Ja. Zaklinjao sam se svjetinjama, inače. Nešto sam želio potvrditi, pa onda da mi ovoga, onoga, jel, počeši od duše, pa matere, pa ono, jel, sve je to, nešto sve to uzimamo da potvrdimo, a to nije lijepo. A onda posebno psovao sam Boga, Isusa, Majku, Božju i svetinju. Kad se kaže psovao, onda mislimo na one bezobrazne riječi, izgovorene od Bogu, Majci Bože, bilo na koji način, jel. To bi bila ta druga. A treća, da spomeni se da svetkuješ dan Gospodnji. Kod Židova je to bila subota, šabat, a mi smo radi uskrsnuća Isusova to stavili prvi dan po suboti, kad je on uskrsno, i mi poštivamo. I sad dolazi ovdje i ovaj novi zavjet, i dolazi crkvena zapovjed, da svake nedjelje kršćanin koji je navršio 7. godinu života mora biti na svetoj misi. Dijete koje je navršilo 7 godina, ispod 7 ne mora doći. Dobro, kako može im na misu redovito. Jer misa je zapravo najveće blago što nam Isus ostavio. On sam pod prilikama kruha i vina. Dobro. Dakle, nisam bio na svetoj misi i zapovjedni blagdana. U godini ima nekih 52 nedjelje. I 4 zapovjedna blagdana. Kad se kaže zapovjedni, onda to malo čudno djeluje. Svi su blagdani veliki, ja. Ali na primjer, blagdan srca Isusova pa nije zapovjedni blagdan. Kod nas u Hrvatskoj su 4 zapovjedna blagdana, a to su Božić, Tijelovo, Velika Gospa i Svi sveti. Znači, ako ćemo ovako matematički, jel, 52 nedlje,
I oni 456 puta bi ja baš trebao biti na svetoj misi, inače griješim. To je teški grijeh, nije to bilo što. Nažalost, ima u našem narodu još neki, pa ja idem u crkvu, ono kao, dobar je on i ta, ali ne baš da bi svake nedelje, ali trebalo bi baš po tome da se zna, to, ono, to je osnovno kršćansko, ono doći svake nedelje na svetu misu i blagdana velikoga zapovjedanoga. Onda, ili sam li radio nedjeljom i zapovjednim blagdanom, Bog je naredio i da kaštujemo u svetoj žrtvi i da se odmorimo. Svaka mašina mora stati malo i čovjek, mora malo se odmoriti. Nedjelja je dan odmora. Nažalost, evo nas život često tjera da i nedjeljom moramo raditi. Ako je to baš pod ugovorom i tako, onda sam opravdan. Ali ću uvijek nastojati da, ako ikako mogu, i na misu dođem. Ali ako ja izmišljam neki posao svoj, baš oko kuće, baš na veliko uređivati kuću, onda to nije u redu. Pa mislim da bi bilo dobro da se nedlje, da nedlje ne idemo u trgovinu. Pa i onaj koja je otvorena, pa kupi sve na vrijeme u subotu. Ako baš nešto moraš, skoči brzo, ali da nekako se osjeti da možemo biti bez trgovine. Jedan dan. To i onda duže vrijeme nismo se ispovijedao i pričešćivo. Govorili smo kad se treba ispovijediti i tako pričestiti kad god možeš. Ali crkva nam uvijek ide na ono minimalno. Jel? Ako niti jedan put u godini nisi došao na ispovijed i pričest, onda si sagriješio, jel? To se zove grijeh. Jel? Obično uskrsu. Nisam se ispovedio i pričestio, dođi svećeniku, bar jedan put u godinu ispovijed i prijemi Isus. To. I onda svetogrdno sam se ispovijedao i pričešćivao. E, to je nešto zaista ružno. Kao tobože ideš Isusu, ideš mu kazati svoje grijehe, a ne kažeš za taj teški grijeh. Ako u ispovijedi, ako je mora malo govoriti, pojednostavljeno. Ako recimo imaš 10 malih grijeha, pa zatajiš svih 10 malih, isto ti valja ispovjed. Ali ako imaš jedan teški grijeh, pa ga zatajiš, ne valja ti ispovjed. Ne samo što ti ne valja ispovjed, nego sad imaš još jedan grijeh koji se zove svetogrđe. A poslije toga, ako ideš na pričest, imaš još jedan grijeh koji se zove svetogrđe pričesti. Najgluđa je stvar doći pred Isusa, a reći mu nisam sagriješio. Dakle, uvijek pazimo na to da sve svoje teške grijehe ispovedimo kako smo učili po broju, kako i kako znači. Dobro. Nažalost, događa se, to smo vidjeli po svijetu, osobito na zapadu, da ljudi se slabo ispovijedaju ili nikako, a idu redovito na pričest. Kad je god misa na pričest. To je tako ružno. Na to, to se osobito, ako kad čitamo ova dijela našega dragoga pape Benedikta, on se tuži na veliko u tom. On kaže da bi bilo dobro možda i nekad, ili kad su vjenčanja ili sprovodi, tako on baš spominje, pa ono dođe svatko, svak bi nišao na pričest, da se ne čini misa. Nego se napravi samo obred i tako, onaj koji se traži. Ali bez obzira koliko tu ima svetogrđa, koliko tu ljudi dođe na pričest, naprosto zato ono misli da to idu svi pa. Vi sami znate tolike primjere. Ajde, drugi ide, nija. I ovo je ružno što činimo. I mi svećeni smo nekak krivi. Idemo pričešćivati okolo, pa onda se guramo među narod. Ovaj hoće, ovaj neće. Ovaj kaže, kad si već došao, pa daj meni. Tu svašta ima. Dakle, jedno veliko nepoštovanje prema svetom sakramentu. Jedno svetogrđe nad najsvetim. Ono što smo razmišljali da je Bog, jeli, došao je s neba na zemlju, išao je na križ i ostavio ti se sada u kruhu i sad ga primaš onako i ne vjerujući u njega ili neispovjeđen i tako dalje. To su teški, strašni grijesi svetogrđa. A jesam li dostojno primio i druge sakramente? Ja? Kakva je moja bila krizma? Ja sam se krizmao onako uredno, išao vjerovito na vjeronauke i krizmao se s drage volje, jesam li nastavio svoj kršćanski život i sam ga odmah prekinio. Kako je bilo moje vjenčanje, sam se ja za vjenčanje dostojno spremio, sam se ispovedio, skrušeno i sve,
Kaže, jedna žena, išla sam na vjenčanje, nisam se ispovjedila. Onda je na neki način svetogrno vjenčanje, vrijedi vjenčanje, ali si sagriješio. No. Dobro, dakle, jesam li to? I nisam održavao post i nemrs u korizmi i svakog petka. I ovom smo malo zatajili, možda smo i mi svećenici krivi, jer smo počeli govoriti kako se to i treba reći. Ja? Da izvan korizme, kako hoćeš. Ja? Ali u stvari nije tako, nego petak je, tako kaže u direktoriju, korizma i svaki petak je dan pokore. Jer to dan kad je Isus na križu umro za nas kršće. Sad, dobro, dođe neki veliki blagdan ili neka posebna prigoda, dobro. Ali ti u tom slučaju možeš zamijeniti tu pokoru sa nekom drugom pokorom. Taj dan ću poći posjeti bolesnika, dobro, ješt ćemo meso, ono što je ostalo, jer tako da se ne bat, ali ćemo ovo, ali nećemo gledati onu neku seriju, ali nećemo danas piti vino nego vodu, ali nećemo sok nego... Dakle, ti možeš napraviti neku drugu žrtvu, ali obično kad ti kaže neku drugu, onda ne napraviš ništa. Zato je dobro, inače da se držimo barem, a iako to nešto nije posebno, ali to je neki stari običaj da ne jedemo meso i mesnu hranu, jer u petak. To bi bila ta treća zapovijest, spomeni se da jesteš dan gospodnji i sve ono što je u vezi sa jeli, tim crkvenim zapovijedima u vezi s njim. I sad prelazimo na ovaj drugi dio, to je odnosu prema ljudima. Ljubi Boga svim srcem, a sad ljubi bližnjega kao samoga sebe. Ko ti je najbliži? Otac i mater. Poštu oca i majku. Da dugo živiš. Blago tebi ako si poštivao svoga roditelja. E, ali ako ga nisi slušao, ako se s njim svađao, ako si ga zanemario, osobito kad je bio slab i bolestan, ako si bježao od kuće pa se skrivao da su te tražili, ako si što god teže napravio sa roditeljima, za dobro treba tu ispovjediti, pokajati. I uvijek računati na to, poslije Boga, kako smo to su nas učili, i kad smo bili djeca, poslije Boga prvi su ti roditelji. Ti kad slušaš roditelja, pa makar ti nekad i nije nešto drago što te... Ali Bog će okrenuti na dobro, poslušaj ga, makar ti je krivo. Onda tu, kako sam inače odnosio se prema starijima, tu je baka, djed i tako, u njihovim starostima i slabosti. Onda loše sam se odnosio prema ženi ili mužu, ja. Jer tu je sakrament pitanje. U sakramentu si rekao da ćeš ljubiti i poštovati svoju ženu sve dane života svoga u dobru i u zlu. Ja. I tako žena svome mužu. E onda si to kao malo zaboravio jer i ona ima svoje mane, a imaš i ti svoje, pa onda dođe tu malo do trvljenja i teško je onda oprostiti, teško je zašutjeti, tu sam više puta povrlo. Onda svađao sam se s braćom i sestrama i širom rodbinu. Dobro, djeca smo uvijek bili, pa smo se malo između sebe svađali, ali je li bilo kasnije neki veliki svađa? Osobito svađe dođu kad dođu neke podjele i tako neki interesi i materijalni. Zanemario sam svoje kumove. Ovo je jedno posebno pitanje koje neke začudi. A znaš kad si ti bio kuma nekome na krštenju i na krizmi. Jer na vjenčanju nije kumstvo. Na krštenju, na krizmi. Ti si se obvezao tada da ćeš se brinuti za to dijete, tog mladića, tu djevojku. Da ćeš biti kao neki duhovni otac, duhovna majka. Da ćeš se moliti za njih, da ćeš ih upozoravati na kršćanski život. Ali ti si to zaboravio, bilo onaj dan, glavnom je bilo nešto kupiti, neki dar i zbog ono. Ne treba njemu taj dar, njemu treba milost Božja koja i preko tebe kao kuma i kume ide kumčet. Zato to se treba vratiti natrag i malo pogledat koji su to moji kumovi. Možda smo ih i natrpali, ja ima neki 15-16, ne znam. Tako su tijeli, pa koliko mogu, moli neki su već i umrli. Tako. Onda zanemario sam i inače svoje dobrotvore koji su mi dobro učinili, a ja sam sad, jeli, više i ne mislim na njih, ne javljam mi se. Dobro. I nisam poštivao crkvene i društvene zakone. Ja živim u jednoj zajednici, ja, ne samo obiteljskoj, nego živim u
u jednom poduzeću, ja živim u jednoj manjoj zajednici, evo kao ova, ja živim u jednoj zajednici društvenoj, ja živim u jednoj državnoj zajednici, svjetskoj zajednici. Jesam li ja držao i te zakone koji su u skladu, kako s Božjom voljom? Ako nisu u skladu s Božjom voljom, onda, ja ću vršiti sve ono što mi netko rekne, ako vidi da je to po moje savjesti dobro za zajednicu i za društvo. Evo sad i to glasovanje, nećemo dužnici, mi bismo bili poći i po svojoj savjesti izabrati ono što je najbolje u skladu s ovim što govorimo. Onda dođe peta Božja zapovjed koja je jako široka, ne ubij, kaže Bog. Tresao se brdo Sinaj, grmilo je, sjevalo je, Bog govori, ne ubij čovječa. Ono što je Bog stvorio, nemoj ti ubijati. Koliko je to? Čovjek nikad ne može shvatiti koliko vrijedi život, od začeća. Kroz život, i sada ovaj život, sve to. I taj život koji se nastavlja u vječnosti, ali život kao dar Boži, a ja koji sam stvorenje, da tome životu nećeš živjeti. Jer sam nekoga ubio. Sam nekoga teško i ranio i to dobro tu dolje. Jesam li učinio pobačaj ili sudjelovao kao muž u pobačaju ili sam ja medicinski liječnik i sestra i oni okolo, svi koji to obavljaju. Jesam li išao na umjetnu oplodnju? Jesam li sterilizirao sebe, ženu, mužem? Jesam li odobravao pilulu? Kao muž odobravao, žena uzimala pilulu poslije općenja, uzeti jednu posebnu pilulu žestoku koja odmah to ubiva, ali to je posebno ubojstvo. Ili spiralu, žena koja nosi spiralu, po prilici u godini dana koje nosi, kažu da 5-6 puta će pobaciti, začne se, ali se ne može implantirati, uhvati gladno, izlazi van. A onda, što naš spasitelj kaže, ko mrzi brata svoga u srcu, ubojica je. Onda nabrajamo i sve ovo što nas osobito evanđelje uči, jeli, što je protivno od ljubavi. Mjesto da sam ljubio, ja sam se mrzio drugoga, tukao sam se, svađao sam se, izrugivao sam se s drugim, nadivao mu razna imena ružna, osvetio sam mu se, on je meni, pa ću ja sa njemu. Ogovarao sam, to je često. Govorio ružne riječi, bezobrazne, proklinjao, neka ti bude, nek ti Bog, moliš Boga da učini zlo. Predavao đavlu, nažalost kod naših je to ljudi od riječi, ali ako promisliš ozbiljno, to je najveće prokletstvo, gdje će đavo voditi dušu, neće u raj voda. Nekome zagorčavao život. Tako je ružno kada neki tako rade da stalno nekome nešto smeta, ili bukom, ili nekom svirkom, ili nekim smećem ispod prozora, ili nečim, stalno nekim badanjem, tako ružno. A onda sudjelovao u tuđem grijehu i navodio nam, gledaj, prvotno nisi ti griješio, nego je drugi griješio. Ali ti si mu pomogao u tom grijehu. Tvoje dijete gleda neku pornografiju, a ti ga puštaš, nema nek me pusti da svrši neki post. Ti si sagriješio. Koliko je dijete sagriješio, to Bog zna, ali ti si sigurno sagriješio. U tvoju kuću neko dođe, ti ga gostiš, svi mogući iznosiš sve svoje što ima, a on Boga gospi, a ti šutiš. To je tvoj grijeh, tvoja šutnja je tvoj grijeh. Kako može u tvojoj kući? Imaš načina da rekneš čovječe, slušaj, oprosti, ali nije li to lijepo, ali? Zaslužio bi i više, ali budi pristojan i ti prema njemu. Onda inače, kad neko psuje i viče, treba li ga opomenuti? Sad opet ovisi to o mjestu i načinu. Možda nekima ne koristi, bi još gori jer je nešto izvan sebe ili je pijan, jel? Ali inače bi trebalo upozoriti inače načina. Što kaže Isus, upozori brata svoga, opomeni brata svoga. Da, a pogotovo ako sam mu pomogao u grijehu,
kako će ukrasti, kako će prevariti, kako će doći do neke osobe tamo samo za zabavu, bludno ili to nešto. Ona stalno priča nekakve vicove bezobrazne, svi se smiju, ti se smiješ na sav glas. Ti potvrđuješ grijeh. Dakle, to je sve gdje ja sudjelujem u tuđem grijehu. A osobito ako sam sablaznio malene. Isus kaže, bolje vam je mlinski kamen objesiti oko vrata i baciti se u dubine morske, nego li sablazniti jednoga od ovih malenih koji u mene vjeruju. Maleni ne samo djeca, nego inače koji su nevini maleni, pa da ih ti zavodiš sa raznim ružnim riječima i ponašanjem i ovo sada što se opšto govori o pederastiji i te stvari. Jel? Dakle, to su užasni grijesi. Jel? Nevino, Božje, čisto biće, pa ga uči što ne volja. Čak i neki uče djecu kako će psovati, govoriti grube stvari, tako. Dobro. A onda dođe, ako je ljubi bližnjega svoga, tu ne završava, nego kaže kao samoga sebe. Ti moraš samoga sebe voljeti. I ti si Božje stvorenje. I prvotna ti je stvar zapravo voliti sebe, ali kaže kao što voliš sebe, tako i drugoga. I što voliš da tebi učini drugi činitinja. I zato je, može čovjek se griješiti protiv samog sebe, da kako? Naprimjer, opijao sam se, to je, mislim, jedan od najvećih grijeha protiv sebe. I svaki put je to teški grijeh kad sam se ja izgubio. I to kad ispovjedam, moram reći broj grijeha. Drogirao, uzimao drogu, lakšu, pa onu težu i tako, već kako je. Neumjereno pušio. Malo ovi naši previše, one grube stvari pišu na onim kutijama cigareta, ali tako je. Trebalo bi to nekako smanjiti ili ukinuti, jer duhan nije. Mi se uvijek pravdamo kako su naši stari ljudi, živaju 90 godina, uvijek je pušio, ili moj papa je pušio. Ali to je bilo tada, danas je vrijeme malo teže, zrak nije čisti, hrana nije čista. Još ako se truješ, onda je još puno gore. Prejedao se, i to je grijeh. Dosta jest koliko ti je dosta. Osjetiš, evo mi je dosta. Mogao bi još, ali neću. Čak kažu da je uvijek dobro, nikad se ne najest do kraja. Uvijek ostati malo glada. Onda nisam se brinuo za zdravlje, baš me briga, neću se liječiti, neka umrem i tako dalje. Onda promijenio život, po noći hodan okolo, po danu spavan i to. Ne voliš sam sebe. I sebi zlo želiš, možda si nešto i sebi pomislio ili pokušao učiniti zlo. A onda idemo dalje, ne ubi, a to je luda vožnja, neoprezna vožnja. To je recimo moderni grijeh. Ma gledajte auta, ne možeš se okrenuti od njih. A kogod sjede u auto, on je opasnost je da ubije sebe i druge, ne treba puno, samo malo, nešto. Ili je u njemu, u autu, ili je u meni, ili je u mom umoru, ili je u onom mobitelu, ili je u nekoj ljutni, ili je u pospanosti, ili je u mojoj ludoj brzini, ja moram njega pritvijem. Svaki je put grijeh, kada uđeš u opasnost. Kad si ušao u opasnost, mogao si skoro da nisi stradao zbog svoje ludosti, to ti je grijeh. Nisi stradao, ali se sagriješi. Ima slučajeva da si stradao, a nisi kriv, sigurno. Ja. Ali gdje si? Bog te ne pita šta si napravio. Nego jesi li išao, tako se ponašao u vožnji da si mogao skoro stradati. Pa Bog me spasio, Bog te spasio, ali misli glavom. To je u vožnji. I još zadnje. Ako mi prirodu, to osobito i današnji papa spominje ovako više, da moramo čuvati prirodu, evo danas stalno se govori o toj prirodi, ako mi zagađujemo prirodu, dobro, ti ne radiš na veliko da zagađa, ali recimo isto bacaš kud smeće, pa i za kuće, pa i preko prozora, pa ono, pa onda i ovu hranu koju, ovo zelje i tako dalje, pa sa tim otrovima poljevaš, pa onda nije prošlo ni 2-3 dana, ni kiša pala, onda na pazar, a to je ubojstvo, ubijaš druge, a neosjetljivo,
ali ubijaš. Ja. I onda bio sam neumjeren na televiziji, internetu i mobitelu. To je veliko blago i dar Božji što su ljudi otkrili u prirodi. Može nam puno pomoć, ali nažalost, ma ne samo što tu ima i smeća, nego što tu i kad je dobro, nije dobro i radi zdravlja, i radi očiju, i radi drugog posla, i radi odgoja i tako. I onda osobito moramo paziti na djecu. Neki dan smo čitali, a to znamo da neko je rekao da do 5. godine dijete ne bi im ništa tražio, ne imalo ništa na mobitelu, ništa za njega nema na televiziji. Ali ako nije 5, ali sigurno prve 2-3 godine nisu za njega, ni za njegove oči, ni za njegove živce, ni za njegov odgoj. Dobro, onda dođe 6. ne sagriješi bludno. Kaže, stvori Bog čovjeka na sliku svoju, muško i žensko stvori Bog. Pa kad bi čovjek ozbiljno i duboko shvatio muško i žensko i fiziološki i psihički, ja. I kad bi poštivao ono što je Bog stvorio, onda se poštiva, da čovjek bude u ljubavi i da u rađanju novog potomstva, onda ne bi ni toliko griješio. Mislim da mnogi griješe u tome baš zato što su neozbiljni. Pa to čine svi, pa to je tako ugodno, pa to je ovo, pa nema tu nekakvih posljedica, bare ne sada, jel? I tako da se ljudi olako odaju u bludne. Dobro. Što se tiče, možemo uvijek razmišljati što je bilo u djetinjstvu, negdje tamo, to 13. 14. godine, što je bilo u mladosti i što je bilo u braku, jel? Možda i poslije braku. Dakle, ono što je bilo u djetinjstvu, nešto neugodno, nešto bestidno, možda neću reći bludno, ako je to bilo ono rano djetinjstvo prije škole, to su igre dječje, to možemo reći da ne treba ni ispovijedati. Ali ipak kad sam bio momčić i curica, jel, možda sam već nešto mogao i ružno raditi sa sobom i drugima, i muškima, ženskima, životinjama, čitati neke pokvarene časopise, gledati neke ružne slike i tako na. A onda kao mladić i kao djevojka, i to je sa posebni način. Često puta tu se kriju neke grijesi koje nisam nikad rekao, najprije iz nekog obzira, iz stida, i sam sa sobom se zadovoljavao. Pa sa djevojkom možda nije bio intimni odnos, ali je bilo sve drugo. Ha, zagriješio se. I to je, može biti teški grijeh. Ja. A onda posebno intimni odnos. Ja. I sad, to nije dovoljno reći samo ja sam bludno griješio s nekom djevojkom, s nekim mladićem, nego treba reći najprije je li to bilo više njih, je li to trajalo duže ili je koliko možda kratko. I ta osoba druga, je li slobodna ili je vezana, je li on mladić ili oženjen čovjek, je li ona djevojka ili je udata ili je rastavljena, to isto dođe. Tebi je i udata i rastavljena isto. Ona ima svoj sakramenat. Dakle, to nisu isti grijesi. Ono je dupli grijeh, dvostruki grijeh, jel? Kad ideš s onom osobom. A posebni opet najdeži grijeh, a to je između istih, između dva ista spola, jel? Taj homoseksualni grijeh. Homoseksualnost nije grijeh, to je grupi izraz. Homoseksualnost grijeh nije, homoseksualnost je sklonost. Ali ko tu sklonost slada u sebi, on može biti svetac Boži. Ako ja imam sklonost prema nekom muškarcu, a ja to ne činim, te bludne grijehe, onda sam ja svet. Doće vrijeme da će papa nekoga homoseksuala proglasiti svecim. Jer je borio se jedan, nije mu lako bio. Znam kad dođu na ispovjetnju, to se trese, muka mu je velika, to su strašne muke, znate. Ali ako to čovjek čini, tako živi, čak traže sada i da ih se blagoslovi, šta ja znam sve, onda to tu vragima posla. To su najteži grijesi, to su grijesi Sodome i Gomore, to su grijesi koje će jedno doći na račun, vrlo brzo. Dakle, to, ali inače kad čujemo da nekoga tako, nemojmo ga prezirati. On je čovjek, treba ga poštivati, ako ga možemo i liječiti psihički, da on nađe pravu orijentaciju, dobro je to, i uzdržati, i da se on u molitvi i milosti Bože uzdrži u svom tijelu bez bludnosti. A onda dolazi brak. Sad u braku se uvijek pita, jesam li ja u braku živio s ljubavlju?
Šta ljubav? Pa čekaj, ti si rekao da ćeš ljubiti svoju ženu i da ćeš ljubiti svoga muža. A uvijek voliti. Svaki dan. Ne moraš ti imati svaki dan odnos, ali moraš je voliti kao biće, kao osobu, kao stvorenje Božje. Kao ona koja ima u sebi evo ženu, recimo muž gleda ženu, njezinu utrobu, pa to je najsavršenije mjesto na svijetu. Ako ćeš reći mehanički, tehnički, ne znam kako. A šta ima savršenije? Koja tvornica može, šta sad izmišljaju, sve imaju moguće, idu na Mars, rakete, ubijaju ovo, ono, sve moguće aparate, ali rodi dijete, to se može samo utroba žena. Blagoslovljen plod utrobe tvoje, tako Gospod drago, pozdravimo i tako svaku ženu u blagoslovenom stanju. Zato iz velikog poštovanja prilazimo ženi, treba je ljubiti ženu, ne iz ženi iz obijesti, iz svoga strasti, tebi to treba nekako, nego malo u dogovoru, u razgovoru, u ljubavi, naći se zajedno. A onda drugi su grijesi ako ne živimo prirodno. A znate, uvijek je to jedan problem veliki, taj bračni život, jer vjera nas uči da treba živjeti prirodno, to znači da žena mora biti uvijek otvorena život, muž i žena. Otvoren. Sad će li doći do života? To je pitanje. Ovisi o mnogo to. Ali, ako ja ne živim prirodno, nego neprirodno, a inače, priroda je uvijek glas Božji. Što je prirodno, to je tako. Ako ja jedem, onda ću pojesti hranu, neću je bacati van. Tako i u spolnom odnosu, da ću ostati vjeran, da ću uvijek imati odnos do kraja. Ako bacam sjeme van, izvan žene ili kondomom, to je grijeh. To je teški grijeh bludnosti. Ako žena uzima spiralu ili pije pilula ili neke druge stvari, koje, i to isto. Iako muž i žena opće neprirodno, znači nije spol na spol, nego oralno ili analno, onda to može biti kao nekakvi, nekad, kao neki početak bračnog čina, onda nije grijeh. Ali ako tako završi, onda je to grijeh. To teški grijeh. Dobro, zašto je Bog toliko toga ogradio? Zato što je to velika svetinja, jer je to nešto, to je sakramentalno vezano. Ti, tvoja žena, ste sakramentalno vezano. Ti nisi sakramentalno vezan sa svojom djecom, ali jesi sa svojom ženom, svojim mužem. I zato te uvijek gledati tu svetinju ispred sebe. Ja. Da kako sad ovdje nije o tome riječ, da ima i načina i crkva odobrava, da ono što je prirodno, da se može, kad čovjek ne može, ima dvoje, troje djece, sad ne možemo, nikad nemoj reći nećemo više. Nego reći sad ne možemo. Pa onda uzmite prirodne ritmove žene, plodne i neplodne dane i tako da sad to ne tumačim, to vi znate. Dobro. I onda, jesam li ja izvan braka otišao, to se zove preljube, sad je to opet posebna pjesma, je li to bila slobodna osoba ili opet je bila udata ili oženjena, je li to bilo jedan put, je li to bilo puno puta, jel? No. I to treba detaljno ispovjediti. Sedma je ne ukradi, a ukrao sam, ajmo reći, u kući, u dućanu, poduzeću, neke stvari to, ali mogu ukrasti i druge stvari, mogu ukrasti stan negdje, mogu ukrasti nekome posao, nekoga turniti vani, nepošteno, a sebe namjestiti, tako, zloupotrebiti položaj svoj. I sam li zatajio dugove, ja sam nekome dužan, pa ne vraćam već, ko zna otkad, čekam da ono zaboravi. I sam li varao bilo u čemu, u trgovanju, u računima, na vagi, nisam platio, nisam sve platio, da. Sam izbjegavao porez. Ja živim u zajednici, moram državi dati nešto, u zajednici u kojoj živim. Nisam plaćao radnike, to je strašno, jel? Radnička plaća neka ne ostane do sutra, kaže, u starom zavjetu još kod tebe, nego daj čovjeku što je zaradio. A bio sam nepravedan, jer sam nekome učinio, nekome nisam, kako mi ko neko mene učini, pa ću ja njemu. Primio sam, primao i davao mito, potplatio nekoga. Drugo je kad nekome ovako dan kao nadar nešto, ali kao priznanje, ali onu kuvertu pa unutra one masne novčanice,
nije to lijepo. I oni koji to traže i oni koji daju. Nažalost, nažalost. Onda igrao sam na sreću. Ako se zaigrao koji put, hvala Bogu. Ali ima onima koje, oni kojima je to postala strast. I nema ga kuće i svaku večer on tamo vrti, traži. Ali blagoslova nema. Kad izgubi, a nema ga ni kad dobije i ne može ga imati. Jer će uvijek na... Ovi će izaći na, jer nema tu Božjeg blagoslova. I uvijek izađe na zlo. Ostavi se toga, nažalost, mnogo toga danas ima i kod nas. I bacao hranu, bacala hranu. Bože moj, koliko ljudi ima gladnih u svijetu. Ti si večeras nešto večerao ili nisi, pa večeras ćeš, nećeš umriti od glad. Koliko ima ljudi, milijuna, koji nemaju šta jesti, a imaju oni čak koji umiru od glad. A ja kuham onako lončinu veliko i onda oni tamo jedu, onda onoj djetetu dadeš čitav tanjur puno, onda on gleda ono nešto, dvi žličice, pa ostavi, baci. To je tvoj grijeh, bako i majko, kad djetetu puno daješ na tanjur. Malo mu daj, neka malo pojede, pa ćeš opet, tanjur mora biti čist. Ma pojede jedna mala stvar, ali to puno znači za njegovu budućnost, neka se nauči reda. A ne da njemu mora biti sve puno, mora vidjeti, ima velike oči. Dakle, kuhajmo manje, a koliko možemo, sačuvajmo hranu da je ne pasu. Osmo, ne reci lažna svjedočanstva. Ja sam put, istina i život. Ako išta u evanđelju ima gdje Isus protiv, ono, to je protiv laži, oholosti, farizejštine, one taštine. A đavo je otac laži, kaže Isus. I kad ti lažeš i najmanju laž, a jezik si posudio đavo. A nisam bio, a jesi bio. Dakle, lagao sam, možda nisu neke velike stvari, ali možda sam lagao i nekoj velikoj stvari, da sam nekoga i oštetio. Ili sam zatajio istinu gdje sam trebao reći istinu, jer nekim ljudima ne mora ja svakome reći šta ja znam, jasno. Ali ja moram kazati neke stvari svećeniku, ženi, mužu, advokatu, liječniku. Ja moram kazati istinu, ne smije lagati. Nekoga sam prevario, znači kao nešto sam mu obećao napraviti i nisam. Obećao sam mu doći, on čeka, lijepo je sve spremio, a ja niti sam mu se javio da neću doći. Tako je to ružno, jel, to je lažno. A onda klevetao. Kleveta nije kletva, kletva je ono kad govorim drugome da Bog. Ne, kleveta je kad ja, to je nešto gore nego ogovaranje. Ali ogovaranje sa lažom, ja izmišljam da je ona to i to učinila, a nije. Da je on to i to rekao, a nije on to rekao, ali ja to hoću. Ja. I kako sam i primio, često puta i prenosim tako, što je drugi rekao lažno, pa sam tu sudionik u tom lancu klevete. Sumničio na drugoga da mi je neko, uvijek me neko kriv. A izdao prijatelja, izdao prijateljicu, izdao kao što je Juda izdao Isusa. Ja. A onda bio licemjeran, ohol, tašt, pravio se važan, je ko ja, ovo ne daš nikome da govori, sve mora biti kako ti hoćeš. Ta prokleta oholost je, svugdje se nađe, jel? I onda ima deveta, ne poželi tuđeg ženidbenog druga. Dakle, čovjek koji je u braku, a sad misli na drugu ženu i misli bludno, je li njemu grijeh? Pazite, svaka misao, čovjek najviše misli, jel? Misli, govori, radi. Mišlju, riječu i djelom. Ako ja nešto mislim ružno, pomislim da bi ja nešto napravio, a ti kažeš, ma šta mi je ovo došlo, Bože moj, neću ja to. Tjeraš ga kao mušicu, jel? Biš. Onda nisi sagriješio. Ne samo što nisi sagriješio, nego si tada Bogu još draži. Jer si bio u jednom okršaju, bio si u jednoj napasti i onoj kušnji i odbacio si je. Svi su sveci zapravo postali sveci zašto? Jer su imali puno, puno napasti, oholosti, bludnosti, svađe, mržnje, sumnje, ali su se borili. I u tome je sve. Dakle, nemoj se bojati ako govori ti ima ja ružne misli, ja sam pokvaren. Nisi ti pokvaren zato što ti dođu ružne. Nego, kad dođu, odbaci. Ali, ako ti to zadržiš u srcu, pa onako kažeš u sebi, ako ne mogu sabu s njom, ali ću barem zamišljati da sam s njom, a onda si zagriješio. I to je onda grijeh bludnošću, mišlju.
A i oni koji nisu oženjeni razmišljaju o bludnosti, inače, isto pravilo vrijedi. I ulazio sam u griješne prigode, ili što sam tamo gdje znam da neće biti dobro. Ili pivo, ili čuju, ili bludniče, ili ovo, ono, ne idi u tamo. Taj film je neki pokvaren, znaš već da je, pa nemoj ga gledat. Hoću, neću, jel? Možda si tu zglazio. I zadnje ne poželi nikakve tuđe stvari. Naš spasitelj Isus, kad je počeo svoj propovjed na gori, rekao je prvu stvar, blago siromašnjima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Braće i sestre, velike su to riječi i teško protumačio, ali zapravo to je čitavo evanđelje. Čovječe, ti si Boži siroma, ti zapravo trebaš samo Boga. A sve ovo drugo zemaljsko, isto ko voda u šaki. Zato bio sam rastrošan, bio sam pohlepan, uvijek mi malo da još ovono, bio sam škrt, nisam dio podijelio, navezan na materijalno i skratio sam pomoć. Organizirao se nešto za nekoga koji je stradao, ili za Caritas ili za misija, a ja sam okrenio leđa, nisi ti kršćanin. Dakle, imaju pouzdanja u Boga, a ovo će ti Bog sve drugo dati. Velika je stvar imati pouzdanje u Božju providnost. A hoćemo, možemo imati jedno dijete, a ne možemo. Kad napraviš računicu, ne možeš imati ni jedno dijete, a kamoli dva. Ali se može, s Božjom pomoći imati i tri, četiri. I bilo bi dobro kad bi hrvatski narod danas se obnovio, a to da bi došao na četvero djece po obitelji. To izgleda malo čudno, a ja ću baš namjerno s time završiti. Jer tu nas Bog nekako posebno čeka. Kažu statističari da bi trebalo da svaka obitelj ima u prosjeku troje i po djece. Jer od troje i po tek će dvoje biti kasnije plodni. A onda od troje i po znači četiri. A kako naš hrvatski narod inače stoji slabo, ima više mrtvih nego rođeni, onda je trebalo barem četiri. Ali tako nekako, ako možda više. Pa evo, Bože u ruke tvoje. Razmišljali smo malo o svijetu ispovjedi. Hvala ti, dobri spasitelju, na svim dobrim mislima, a neka ovo sve bude poticaj svima nama, da živimo u milosti Božjoj, da nam Majka Božja uvijek bude u pomoći, da naše srce bude čisto, da možemo Isusa redovito primati u svetoj pričasti i živjeti u miru sa svima. Amen.